nisu kompromitirali u ove četiri godine. Bili su glas građana, kao što su rekli Matija i Ante, nisu se prodali, nisu bili žetončići. Ali mi danas ovdje imamo jednu novu energiju, nove ljude koji su se odlučili uključiti u politiku, koji nisu izabrali neku od ovih velikih stranaka da bi ostvarili nekakav svoj kratkoročni privatni interes. Vidjeli ste što su njihovi ciljevi, za koga se žele boriti, za najugroženije u našem društvu, za ljude koji i za našu djecu koji imaju posebne potrebe, poteškoće, a žele se boriti za one koji sve to financiraju, za naše poduzetnike kojima je dosta davanja novca koji odlazi u privatne džepove. Naši poduzetnici žele dati novac da bi ovo društvo, ova država funkcionirala i da bi taj novac išao za one kojima je stvarno potreba. Upravo takvu gradsku upravu želimo ovdje i želi MOST ovdje u Slavonskom Brodu i u Brodsko-posavskoj županiji, takvu županijsku upravu. I ja sam uvjeren da će ovi ljudi biti autentičan glas građana, da će biti autentičan glas onih najugroženijih, ali da će biti autentičan glas poduzetnika o čijim potrebama nitko zapravo ne govori i ne vodi računa. Nažalost, mi znamo kako je stanje gospodarstva u cijeloj Hrvatskoj i znamo na koji način se puni i državni proračun, ali i gradski i županijski proračun. Vrijeme je da netko o problemima tih ljudi progovori. Čuli smo da ovdje imamo ljudi koji dolaze iz privatnog sektora, koji itekako znaju koji su to problemi. A ono što je sigurno, MOST je i dosad u svim gradskim vijećima, u svim županijskim skupštinama, ali u Hrvatskom saboru bio jedina pokretačka snaga u borbi protiv korupcije. Korupcija izjeda sve segmente našeg društva, njoj se treba žestoko suprotstaviti i ako ćemo biti glas onih najugroženiji, sigurno ćemo isto tako biti prkos onim moćnijima u ovom društvu, onoj korumpiranoj eliti zbog koje naši ljudi odlaze i ovdje iz Slavonskog Broda, ali odlaze iz cijele Hrvatske. Uvjeren sam, dakle, više MOST-a u gradskom vijeću Slavonskog Broda i županijskoj skupštini, znači i manje korupcije ovdje na ovom području. Dobar dan, lijep pozdrav svima, zahvaljujem se što ste došli. Pozdravljam sve vas, okupljene novinare, sve članove simpatizere MOST-a koji su iza i ispred mene. Pozdravljam i zahvaljujem na dolasku našem saborskom zastupniku gospodinu Nikoli Grmoji i našoj organizacijskoj tajnici gospođi Kristini Baku. Današnju preskonferenciju sazvali smo kako bi vas obavijestili i javnost informirali o izlasku MOST-a na lokalne izbore u 5. mjesecu u Brodsko-posavskoj županiji i gradu Slavonskom Brodu. Ja sam Ante Orlović, vijećnik sa MOST-a u županijskoj skupštini Brodsko-posavske županije u sadašnjem mandatu koji je pri kraju. U našem radu u županijskoj skupštini mi smo nastali biti konstruktivna oporba koja je upozoravala na sve ono što vlast čini krivo, podržavala i ono što radi dobro i uporno prenosila pitanja, brige i probleme koje građani Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda imaju. U ove izbore ulazimo sa jednom mladom novom ekipom, ulazimo sa konkretnim programom, rješenjima i točkama koje ćemo vam danas i u predstojećim obraćanjima javnosti i u susretu sa građanima prezentirati. Jedno od što ćete primijetiti u našoj kampanji i u našem izlasku ka građanima su rješenja koja nudimo. Primjerice, primijetili smo, odnosno očigledno je da između građana i lokalne samouprave postoji jedan nedostatak povjerenja. Razmišljali smo na koji način je to povjerenje vratiti građana u tu upravu. Tako da su svi svjesni da je ta uprava tu zbog njih. Kao i protekle 4 godine, dalje zauzimamo stav da je novac poreznih obveznika teško zarađen novac, za koji gradska uprava, županijska uprava, općinska uprava mora itekako biti svjesna i s pažnjom gledati kako će ga na koji način trošiti. MOST će se zalagati u iduće 4 godine kroz svoj rad da se velika naglasak da na transparentnost trošenja javnog novca. Nešto pozitivnih primjera smo već u Hrvatskoj vidjeli, gdje su se gradski proračuni do kraja otvorili. Transparentnost je riječ koju ćete često čuti, međutim ovdje konkretno tražimo i otvorenost do kraja.
Što znači da želimo da svaki račun koji je lokalna samouprava zaprimila bude dostupan na web stranicama, posebnim portalima građanima, da oni te račune mogu pretraživati. Pa da mogu vidjeti kojoj firmi, kojoj osobi, za koji materijalni trošak, za koji upravni odjel, za koje poduzeće se taj račun zaprimio, ostvario i platio. Druga točka transparentnosti je transparentnost zapošljavanja u upravi, u gradskim institucijama ili županijskim i poduzećima. A to znači da županije, da proces zapošljavanja rade neovisni stručnjaci, da se zapošljavanje radi anonimno, anonimizirano, tako da ne znaju koje kandidata će sutra intervjuirati, da možda čak ne znaju ni pitanja koja će sutra postaviti, ali cilj je da se dobije objektivna procjena kvalitete jednog kandidata za zapošljavanje. I treći poddio ove točke transparentnosti je transparentnost javnih nabava. Transparentnost javnih nabava i otvorenost je vrlo bitan proces da sve firme koje se natječu za poslove koje dodjeljuje grad ili županija znaju da su jednako vrijedne, da nijedna nije protektirana, da nijedna nije pod posebnim, ajmo reći, da nijedna nema posebne uvjeti pred gradskom ili županijskom